Dobroveče, drage komšije. Dobroveče, dragi sugrađani. Dobroveče, Bijelo Polje. U umjetnosti je oduvijek postojala dilema. Da li stvaramo da bi živjeli ili živimo da bi stvarali? Mislim da je Bijelom Polju nova generacija umjetnika entuzijasta za kratko vrijeme pokazala da živi i stvara s namjerom da izrazi ljubav prema istinskim vrijednostima i vodi naš grad u zajednicu prosperitetnih i vizuelno bogatijih društava. Margaret Mead je rekla: "Nikada nemojte sumnjati da mala grupa uspješnih i posvećenih ljudi može da promijeni svijet." Upravo to je jedini način da se ta promjena ostvari. Vašom vjerom i podrškom, dragi sugrađani, učinit ćemo lice našeg grada dostojanstvenim i ponosnim u mjeri onoga na što nas tradicija i istorija obavezuju. U sigurnu pobjedu zajedno sa vama. Zrelo naprijed za evropsko Bijelo Polje!